grad Novska je jedan od gradova koji zaista živi od poljoprivrede. Ovdje na području grada Novske ima preko 600 OPG-ovaca. Ova manifestacija, naše domaće, sada i u buduće, jedan je od akcija kojim zapravo želimo odati poštovanje svim onim ljudima koji vrijedno 365 dana u godini rade, prezentiraju svoje proizvode i osiguravaju da zaista jedemo kvalitetno i izvorno hrvatsko. Apsolutno sve najbolje, da pače treba čim više takvih i da se promoviraju naši domaći proizvodi i da bude više i posjetilaca i kupaca i svega, apsolutno pozitivno. Pa u svakom slučaju ovo je pozitivno za nas proizvođače meda i da naši sugrađani kupuju naš domaći med. Jedna ovakva manifestacija podržana i od Ministarstva poljoprivrede, Agencije za plaćanje Hrvatske poljoprivredne agencije, više je nego dobrodošla. Odaziv danas u Novskoj dovoljno govori da naši ljudi koji ovdje žive zaista žele jesti kvalitetno i domaće, ali to trebamo konstantno naglašavati, posebice u ovim vremenima kada su blagdansko raspoloženje u svim našim kućanstvima i kada zaista moramo osvijestiti ljude da u trgovačkim stranim lancima, ako je jeftino, nije jamac da je kvalitetno. Zato uvijek biramo domaće.